Draga Iva, i za sam kraj Celebrity Makeovera dobro došla u Kik. Poznaješ Kik? Kako ne, da, to sam već kupac svijeća raznih, ovih detalja, okvira za slike i takve stvari, ne? Da li si kupila nekad nešto od garderobice? Jesam, zapravo imam odlične pamučne majice. Fantastične, odličan pamuk. Zato ćeš danas imati priliku probati dvije kombinacije, koje onako prave morske ljetne. Što ćeš mi ih ti odabrati? Naravno. Okidoki. Pošto obožavaš svječice, Kik ima najbolji odabir svijeća koje naravno gore i krasno mirišu. Interesira me, da li ti znaš koji je slogan Kika? Kvalitetno, povoljno, pametno, ili? Kvalitetno, pametno, povoljno, ja sam malo... Pa nevjerojatno, ovo je točan odgovor. Čestitam. Hvala. Predlažem da kreneš odmah sa isprobavanjem. Može. A onda ćemo vidjeti što si odabrala, a ja ću reći još neke informacije našim dragim gledateljicama i gledateljima. Može. Izvoli. Hvala. Ako dođete u Kik, vjerojatno ćete vidjeti i nevjerojatne cijene. Kik ima sjajan pamuk i sjajne moderne majice. Za djecu majice možete već kupiti za 8 kuna, isto tako i za muške 8 kuna. Pogledajte i majice za žene 17,99, a na odjelu Kika koji drži svijeće i sve za kućanstvo možete naći isto tako sjajne popuste. Što još reći da Kik ima više od 85 prodavaonica širom Hrvatske. Zato dođite, a slogan je kvalitetno, pametno, povoljno. A sada pogledajmo kako izgleda naša Iva Mihalić u dvije kombinacije by Kik. I što si odabrala? Evo, ovako, što se tiče odjeće, odabrala sam prvu mornarsku kombinaciju. Volim taj mornarski stil, nekako i asocijaciju ljeta, uvijek ljeto. Odabrala sam ove preslatke jastučiće. Njih sam vidjela u Kikovom katalogu, evo što nisu super. Vidite. Meni se jako sviđa. Da, psi i mačke. Evo, tu su mačke, evo tu su psi. I naravno svječice, znači to je nekakav vrsta oblika i mirisa. Probaj ovaj miris. Da, ovaj je jako fino. Ovo je baš evo, kažem ti, volim ljeto, asocijacija, more. Ljeto. A šta se ovo nalazi iza tebe? To je jedan vrlo praktičan predmet. S obzirom da ja živim na Gornjem gradu, onda ako idem na Dolac ili bilo šta po gradu, zapravo mi ovakva torba treba jer me već desno rame počelo padat od ovih torbi. Od paprika, paradajza, krastavaca. Ma da, ili od ne znam što god nosila. A onda ići gore dole, jednostavno je praktičnije sa ovakvim predmetom. A Party Light? A Party Light je za frendicu, za njezin ročkas. Nećete vjerovati, cijena je sjajna. 69,90.
Evo Ne, ga. ovo je fantastično. Ovo ko klinka, mislim, ja bi ono ko malo ubila za ovo. Znači, kužiš, ono. Divno. Evo ga, možda možeš jedan sebi, a jedan prijateljici. E pa da, pa da. Super, ja sam odabrao ovu krasnu crvenu majicu koju ću sigurno jako puno nositi ove sezone, a ovo je jedan prikaz Njujorka koji svijetli. Kod mene je sve u znaku Njujorka u mom stanu, tako da sam ja jako sretan što sam, evo, tražio ovo po cijelom gradu, a našao gdje? U Kiku. Tako da, evo, presretan sam. A prije nego što ti se zahvalim i kažem ti hvala na svemu i hvala što si bila u Kiku i u cijelom Celebrity Makeoveru, imam jednu sjajnu najavu. Naša draga prijateljica i voditeljica Darija Mikulandra ima nešto sjajno, a to je, dragi moji, u Dubrovniku 20. lipnja počinje 5. po redu Midsummer Scene Festival, gdje će publika na čarobnoj tvrđavi Lovrjenac moći uživati 14 dana u snu Ivanjske noći Williama Shakespearea na izvornom engleskom jeziku, a povodom 5. godišnjice jubilarne festivala, festival je pripremio još mnogo dodatnih programa. Iva, hvala ti lijepo što si bila gošća. Hvala tebi, Boris, što si me zvao. Bilo je jako zabavno i jako lijepo. Hvala tebi. A vi i dalje gledajte Celebrity Makeover na Z1 televiziji, pratite nas na Facebooku i naravno na YouTubeu. I do sljedećeg tjedna. Bok!